Draga djeco, dobar večer. Evo mene opet, teta Marilena sa novom starom pričom, jednom naravno od braće Grimm. Vrlo poznatoj i vrlo popularnoj. Sad ćemo vidjeti o čemu se radi. Možda ste čuli nekad za 6 labudova recimo. Meni se čini da da. Dakle, lijepo se ušuškajte, pokrijte u svojim krevetićima, zaklopite okice i slušajte ovu prekrasnu priču. 6 labudova. Bio je jednom jedan kralj koji vladaše svojim podanicima mudro i pravedno, no to nije uvijek bilo tako. Bilo je naime u njegovoj zemlji prevaranata koji su se nastojali domoći novca, varajući svoje sugrađane. Kralj je zbog toga često bio žalostan. Kada bi cijeli dan proveo sudeći pljačkašima i varalicama, nakon toga obično bio jako umoran i pitao se ima li uopće svrhe toliko se truditi da svi njegovi podanici žive u miru i sreći. Da se malo razvedri i oslobodi od tolikih briga, kralj bi odlazio u lov. Volio je prirodu i uživao je sjediti na suncu. Jednog jutra kad se probudi vrlo rano, iako je bio umoran, nije više mogao spavati od silnih briga. Prethodne večeri, naime, dugo u noć raspravljao sa svojim ministrima o važnim državničkim poslovima, pa su ga nakon toga mučili teški snovi. I tako kralj odluči ustati iz kreveta. Nije se osjećao sposobnim za obavljanje uobičajenih kraljevskih poslova, pa odluči kako će dan provesti u prirodi. Jahanje na suncu dobro će mu doći da se odmori, a sutra će ponovno biti spreman za naporne dužnosti koje ga čekaju. I tako kralj izjaše sa svojim dvorjanima i spalače. Jahao je na veličanstvenom konju, a sluge su ga u stopu pratile. Kralj odluči da će danas loviti daleko, daleko u šumi, tamo gdje još nikada nitko nije kročio, a nadva sve on nikada nije bio. I tek što je dojahao u taj nepoznati dio šume, spazi velikog jelena s veličanstvenim rogovljem. Pogledi im se sretoše, koliko se jelen uplašio kralja, toliko se kralj uplašio goleme životinje. Sljedećeg trenutka jelen se naglo okrene i nestane iza velikog grma. Kralj podbode konja i s mjesta galopom krene za veličanstvenom lovinom. Jelen je trčao toliko brzo poput vjetra, no ni kralj nije nimalo zaostajao. Jahao je tako brzo da su se njegovi pratioci ubrzao se ostali daleko za njim. Nisu imali tako dobre konje. A kralj je naime imao najbrže konja u cijeloj zemlji. Usprkos tome, nikako mu nije uspijevalo sustići hitronogu životinju. Tek što bi mu se učinilo kako mu je napokon nadomak cilja, jelen bi naglo brzo i vješto skrenuo iza kakva stabla da bi ga progonitelj na trenutak izgubio iz vida. I tako je kralj gonio jelena gotovo cijeli dan kad se u šumi počelo mračiti. Kralj napokon odustane od lova. Morao je izaći iz šume prije noći jer je dobro znao da po mraku nikada ne bi našao izlaz. Kralj se okrene oko sebe i shvati da se ne zna vratiti čak ni po danu. Njegova je pratnja toliko zaostala za njim da više nije čuo ni zvuk roga pušaka. Nalazio se sam u nepoznatoj gustoj šumi koju nikada prije nitko nije prošao. Nije znao na koju stranu da skrene, gdje su mu sluge, koji put vodi do dvorca. No u tom dijelu šume nije bilo nikakvog puta. Dokle mu je pogled dosezao, svuda je raslo visoko drveće i gusto grmlje. Kralj se uplaši da će morati provesti noć sam u toj zastrašujućoj šumi. No je li mu se to samo činilo ili je neko pomaknuo iza onog drveta? Kralj podbode konja i uputi se prema mjestu gdje mu se učinilo da je zamijetio nečiju sjenu. Da. Ondje je stajala jako ružna starica. Lice joj je bilo smežurano poput starog krumpira, nos sa krivljem poput vješalica, oči izbuljene kao u ribe. U velikim ustima stršio je samo jedan jedini ružan zub, a niz lice spuštala se dugačka raspuštena kosa, raščupana do boli. Kralju je odmah bilo jasno da to ne može biti nitko drugo doli
Pogađate. Vještica. Ipak, bilo mu je jako čudno odakle u njegovu kraljevstvu vještica, kad ih je on već odavno dao protjerati iz zemlje. Ali ništa zato. Šta je tu je, mislio je kralj. Kad se vratim u dvorac, naredit ću vojnicima da je dovedu, moći će birati želi li u tamnicu ili otići iz kraljevstva. Pa da vidimo. No sada se kralj nalazio sasvim usred guste šume, pa se pretvarao da ne zna kako je pred njim vještica. Upita je ljubazno koji put vodi do kraljevskog dvorca. Naravno. Vještica je odmah prepoznala kralja po zlatnoj kruni na glavi. Reče mu kako će rado pomoći njegovom veličanstvu. Ali vi morate učiniti nešto za mene, kralju, doda vještica. Ako nećete, morat ćete provesti ostatak života lutajući ovom gustom šumom. Kralj se razbješni čuvši kako mu vještica postavlja takav uvjet, ali sakrije srdbu i mirno je upita što želi. Reći ću vam, kralju, imam kćer ljepoticu kakve nema na cijelom svijetu. Tako je prekrasno da zaslužuje postati vam ženom. Oženite se njome, neka postane kraljica. A ja ću vam pokazati put koji vodi natrag u vaš dvorac. Budući da nije namjeravao provesti ostatak života lutajući šumom, kralj nakon kraćeg razmišljanja pristade. Vještica ga povede do svoje kuće, skrivene među grmljem. Iz nje se širio čudestan miris. Ušavši, kralj vide kako u kutu prljave sobe visi željezni kotao u kojem se nešto kuhalo, a uz vatru sjedi vještičina kći. Vještica doista nije lagala kad je rekla da ima prekrasnu kćer. Djevojka je bila lijepa kao slika, ali kralj odmah zamijeti kako nešto s njom nije u redu. Oči joj bijahu zelene i lukave kao njezine majke vještice. No više se nije ništa moglo učiniti. Što se obeća, mora se ispuniti. Kralj podigne djevojku na konja, a vještica mu pokaže put koji vodi iz šume. Jahali su tako skoro cijelu noć, a pred jutro stigoše u dvorac. Gdje ih s velikim veseljem dočekaše velikaši i sluge. Nitko od njih te noći bješe ni oka sklopio u silnom strahu što li se dogodilo njihovom kralju. Ispričaše mu kako su pretražili cijelu šumu ne bili ga našli, ali kralj njima ne reče ništa o vještici. Ama ništa. Istoga jutra kralj posla glasnike na brzim konjima da razglase po cijeloj zemlji kako će se za 7 dana oženiti prekrasnom djevojkom koju je dovela u svoju palaču. Tjedan dana potom proslaviše vjenčanje i tako vještičina kći postade kraljica. Jelo se, pilo, veselilo 3 dana i 3 noći, a podanici bijahu sretni što ponovno imaju kraljicu. Ponovno? Da, ponovno. Jer kralj već biješe jednom oženjem, ali žena mu biješe umrla ostavivši 7 siročića, 6 sinova i 1 kćer. Kralj je jako volio svoju dječicu, no budući da nije bio siguran hoće li maćeha dobro postupati s njima, odvede ih osamljeni dvorac usred duboke šume. Biješe taj dvorac jako daleko od kraljevske palače, tako daleko i tako dobro skriven da je malo tko uopće i znao da postoji. A tko je i znao, nije mogao naći put do njega. Dobra vila, naime, učinila je nevidljivom jedinu stazu koja vodi do dvorca. Kralju je pak dala čarobno klupko konca koje je trebao jednostavno zakotrljati ispred sebe, a ono bi ga vodilo najkraćim putem do njegove dječice. Kralj je često posjećivao svoje mališane. Ljeti bi odlazio s njima na duge šetnje šumom, gdje bi slušali ptičice i brali cvijeće. Igrali se cijeli dan. Zimi bi se pak igrali u dvorcu, a uvečer bi im kralj čitao priče. Braća su jako voljela svoju sestricu, a i ona je jako voljela njih. Kralj pak biješe sretan gledajući ih kako rastu. Sretni i zadovoljni. I tako to potraje